Dobrodošli na Onko 2019. Mi to već radimo, ovo je treća godina da imamo ovaj omladinska konferencija. Do sad je to bio uglavnom za ljudi tu iz Splita, a ove godine smo ovako poslali malo šire i drago nam da ste došli iz različite krajevi. Želja ove konference da se mladi ljudi koji želi živjeti sa Isusom upoznaju. To je želja da se druži i da bude ohrabrenje jedan za drugoga. I sa to trebamo pomoć od našeg Gospodina. Sada ćemo se na početak pomoliti da Bog ovaj vrijeme blagoslovi. Ima tu neki izazove kad ima toliko ljudi zajedno i teško to nešto kontrolirati. Ali ja imam navike i imam dobra iskustva s tim da ja to sve predajem u Isusove ruke. Neka on ovaj vikend učini to što on misli da treba učiniti. Pomolimo se. Hvala Gospodin Isuse da možemo biti tu zajedno i želimo da ti budiš s nama, Gospodine. I želimo ovaj cijeli vikend predati u tvoje ruke. Ti si do sad pomagao, Gospodine. Vidjeli smo kako si ti priprema neke stvari. I želimo da ti to i dalje učiniš. Ti sve vodi, Gospodine, svaki razgovor, svaki susret, svaka predavanje, svaka pjesma, sve što radimo i kad igramo i odbojke i nogomet, budi ti s nama, Gospodine, i pomozi nama da mi tebe proslavljamo. Hvala, Gospodine, da nas ti vodiš i želimo da tvoj duh vlada tu među nama, ništa drugo. I hvala se te mlade, Gospodine, koji su tu s nama, to je stvarno velika radost. Mlade ljudi ko želi živjeti s tobom, Gospodine. I želimo da ovaj vikend njima i svima nama bude ohrabrenje. Amen.
Ja ću se još pomoliti sa našeg Marija, hvala da je došao tu i želimo da Bog kroz njega razgovara ili nešto nama govori. Hvala Gospodine da možemo tebe tražiti. I hvala Gospodine da je Mario tu i molimo se da ti kroz njega se proslaviš Gospodine, da ti nama to govoriš što je nama potrebno danas. Ti znaš kako je svak od nas došao tu. Ti znaš naše srce, Gospodine. Ti znaš točno što mi trebamo. I molimo se, Gospodine, da ti nama to govoriš. I pomozi nama da mi slušamo tebe. Stvarno želimo, Gospodine, pašljivo slušati što ti imaš nama danas reći. Amen. Kaže Isus, ko da jednome od mojih čašu vode, bit će mu velika nagrada na nebesima. Pa evo, ako neko hoće veliku nagradu, nek mi donese čašu vode. Ako neko može. Uve je najvjerojatnije mene stavio prvoga dok ste još snažni i budni, puni energije i tako dalje, fino ste se naspavali, najeli ste se ne previše. Zna Uve kad treba staviti mene. Za mene kažu da sam moje predavanja i propovedi su dugačke, a su dosadne. Tako da vidite, tehnika me odbija. Pa moja tema danas, kao što znate, je uspjeh u duhovnom životu. Što je doista važno? Pa. Uspjeh u duhovnom životu. Gospod Bog načini čovjeka od praha zemaljskoga i u nosnice mu udahne dah života. I čovjek posta živa duša. To su riječi s kojima u Bibliji čovjek stupa na scenu. Tu se mi pojavljujemo u Bibliji. Znači, proizveden i pomiješan. To je čovjek. Stvoreno biće koje je istovremeno i materijalno i nematerijalno. Znači, duhovno i tjelesno. I ta činjenica da je čovjek proizveden, znači da smo stvoreni, govori nam da u našem životu uspjeh nije zajamčen, jer nismo savršeni, stvoreni smo. A činjenica da smo pomiješani tjelesno i duhovno uči nas da uspjeh u jednom području ne znači nužno i uspjeh u drugom području. I zapravo često se događa ljudima da jedan uspjeh u životu žrtvuju radi drugoga. Da bi uspjeli na jednom području, namjerno su svjesno odlučili ne doživjeti uspjeh u drugom. Naprimjer, neki izgrade odličnu karijeru, ali unište brak. Ili drugi stvore predivan život za sebe i svoju djecu i njihovu djecu, ali zanemare duhovne vrijednosti. Iako sva ta i mnoga druga područja nisu međusobno isključiva, odnosno uspjeh u jednom području ne vodi automatski do neuspjeha u drugom, ipak moramo shvatiti da postoji ljestvica vrijednosti, koji uspjeh je važniji od drugih. Postoji ljestvica prioriteta. I iako će druga dvojica govornika, vjerujem, govoriti o uspjehu u drugim područjima, ja sam siguran da će se složiti sa mnom da je duhovni uspjeh najvažniji. Ne zato jer ja govorim na tu temu, nego zato što nam tako govori Biblija i općenito vidimo životno iskustvo da je tako. Ovaj uspjeh nadilazi ovaj život. Znači, duhovni uspjeh nije samo vezan uz ovu planetu, uz ovaj svijet, uz ovaj život. Duhovni život nadilazi ovaj život, prelazi u vječnost. Zato je on najvažniji. Ako doživiš neuspjeh duhovno, to će trajati vječno. Ako doživiš uspjeh duhovno, to će trajati vječno. Znači, duhovni uspjeh je ono što je doista važno. I duhovni uspjeh raznim ljudima znači različite stvari, ali prije nego što krenemo proučavati Bibliju na tu temu,
Želim vam dati svoju definiciju. Znači, probao sam nekako mozgati i smisliti šta je to duhovni uspjeh. Naravno, nisam ja taj koji određuje šta je, ali ovo je nekako moja definicija. Duhovni uspjeh je vršenje Božje volje na biblijski način, da možeš biti blagoslov vjernicima i svjedočanstvo nevjernicima. Ponovit ću, znači, duhovni uspjeh je vršenje Božje volje na biblijski način, da možeš biti blagoslov vjernicima i svjedočanstvo nevjernicima. I ako ste pažljivo slušali, sad biste trebali imati jedno veliko pitanje u svojim glavama, a to je kako mogu znati Božju volju. Znači, vršenje Božje volje, to je duhovni uspjeh na biblijski način. I drago mi je da ste to pitali, jako dobro pitanje, jer vidite, poznavanje Božje volje je preduvjet za vršenje Božje volje. Ne možeš vršiti Božju volju ako ne znaš koja je. Bogu ne možemo ugoditi ako ne znamo kakav je i što od nas traži. I ta misao me je vodila dok sam pokušavao sročiti ovu definiciju i do nje, do definicije, nisam došao nekim znači, dubokim, dugogodišnjim proučavanjem Biblije na hebrejskom i na grčkom ili tako nešto. Samo sam se pitao tko je doživio najveći uspjeh. Duhovni. U duhovnom životu. I promislio sam onda što ga je dovelo do toga. I naravno, to nisu ni Mojsije, ni Abraham, ni David, ni Pavao, ni Martin Luther, niti itko drugi. Biblija i kršćanska povijest imaju samo jednog junaka. A to je Isus Krist. Samo On je savršeno vršio Božju volju. Samo On, niko drugi. Ipak, kroz cijelu Bibliju se pojavljuju neke osobe koje su unaprijed kao sjena ukazivali na Isusa. I promatrajući njih, možemo se opremiti za uspjeh u duhovnom životu. Za uspjeh sličan njegovom. I zbog toga ćemo danas proučavati Jošuinu knjigu, prvo poglavlje, prvih 18 stihova. Stari zavjet, šesta knjiga u Bibliji. Jošuina knjiga, prvo poglavlje. Ja ću evo unaprijed pročitati sve, pa ćemo se vratiti na neke dijelove. Čitamo Jošua 1, cijelo poglavlje, 1 do 18. I kaže ovako, i dogodi se poslije smrti Mojsija, sluge Gospodnjega, da Gospod reče Jošui, sinu Nunovu, služniku Mojsijevu, govoreći, moje sluga Mojsije umro, zato sad ustani, prijeđi preko tog Jordana, ti i sav taj puk u zemlju koju ja dajem njima sinovima Izraelovim. Svako mjesto na koje zakorači stopalo noge tvoje, vama sam dao, kao što obrekoh Mojsiju. Od pustinje i ovoga Libanona, pa do velike rijeke, rijeke Eufrata, sva zemlja Hetitska i do velikog mora prema sunčevu zalasku bit će vaše područje. Nitko se neće održati pred tobom u sve dane života tvojega. Bit ću s tobom kao što sam bio s Mojsijem. Neću te zapustiti, niti ću te ostaviti. Budi jak i odvažan, jer ti ćeš ovomu puku predati u baštinu zemlju za koju se zakleh ocima njihovim da ću im je dati. Samo budi jak i veoma odvažan, pazeći da izvršiš sve po zakonu što ti ga je zapovjedio Mojsije, sluga moj. Ne odstupaj od njega ni desno ni lijevo da bi napredovao u svemu u što kreneš. Neka se ova knjiga zakona ne miče s usta tvojih, nego razmišljaj o njoj danju i noću, kako bi pazio da izvršiš sve što je u njoj napisano, jer tada ćeš put svoj okrunuti uspjehom i tada ćeš napredovati. Nisam li ti zapovjedio, budi jak i odvažan, ne boj se i ne strahuj, jer kamo god pođeš, s tobom je Gospod, Bog tvoj. Tada Jošua zapovjedi pučkim prvacima, govoreći, prođite kroz tabor, zapovjedite puku, govoreći, pripravite sebi poputbinu, jer vi ćete, prešavši preko toga Jordana, za 3 dana ući da biste zaposjeli zemlju što vam je Gospod, Bog vaš dade, da je zaposjednete. A Rubenovcima i Gadovcima i polovici plemena Manaševa reče Jošua govoreći, sjetite se onoga što vam je zapovjedio Mojsije sluga Gospodnji, govoreći, Gospod Bog vaš dao vam je počinka i podario vam ovu zemlju. Žene vaše, vaša nejačad i stoka vaša neka ostanu u zemlji što vam je dade Mojsije s ovu stranu Jordana, a svi vi, hrabri junaci, pređite naoružani pred braćom svojom da im pomognete.
sve dokle Gospod vaše braći ne dadne počinka kao i vama, pa i oni za posjednu zemlju koju im je dao Gospod Bog vaš. Tada ćete se vratiti u zemlju svoje baštine i uživati je. Zemlju koju vam je Mojsije, sluga Gospodnji, dao s ovu stranu Jordana prema sunčevu istoku. Oni pak Jošu odgovoriše govoreći, sve što nam zapovjediš, učinit ćemo. I sve, i kamo god nas pošalješ, počit ćemo. Kao što smo u svemu slušali Mojsija, tako ćemo slušati i tebe. Samo neka Gospod Bog tvoj bude s tobom, kao što je bio i s Mojsijem. Svatko tko se pobuni protiv tvoje zapovjedi i ne posluša riječi tvojih u svemu što mu zapovjediš, neka se pogubi, samo budi jak i odvažan. Ako želite doživjeti uspjeh koji će odjekivati u vječnosti, morate biti primatelji. To je moja poanta danas u prvom predavanju. Budi primatelj. Šta mislim po time? Upravo ću objasniti. Vjerujem da to poanta ovoga odlomka. Božja riječ nas tu uči upravo to. Budi primatelj. Moj naslov, kažem, ovoj propovjedi je budi primatelj. Znači, za duhovni uspjeh moraš, odnosno trebaš nešto što nemaš. A ako to nemaš, onda to moraš primiti. Ne, to je nešto što se ne postiže svojim samostalnim naporima. To je nešto što trebaš primiti. Duhovni uspjeh se prenosi sa generacije na generaciju i za njega su vam potrebni prethodnik, pismo i podrška. I o tome ćemo danas govoriti. Prvo prethodnik. Pa vidite, u prvih 5 redaka koje smo čitali, Jošua ima upravo to. Ima je prethodnika. Znači, ova knjiga započinje jednu novu eru, jedno novo razdoblje. I za one koji možda ne znate previše tako ove biblijske priče, Božji narod Izrael izlazi iz Egipta, luta pustinjom 40 godina i sada se spremaju ući u obećanu zemlju. Siguran sam da ste čuli tu frazu, obećana zemlja. Bog im je obećao Kanan, tu zemlju, s ove strane Jordana, šta kaže. I oni se spremaju osvojiti tu zemlju, spremaju se ući unutra. I završava, znači, jedna ta era. I znate, čak i prije, Bog pozove Abrahama, obeća mu silno mnoštvo. Njegovi, zbog gladi u Izraelu, završavaju u Egiptu. I 400 godina kasnije dolazimo do situacije da ih ima ko Rusa, ali su robovi u Egiptu. I Bog koristi Mojsija da ih izbavi, vjerujem da znate i tu priču, da ih izbavi od tamo i vrati ih u Izrael. I kao što smo čitali na početku ovog odlomka, Mojsije je umro, a Jošua je njegov nasljednik. Jer vidite, nema nasljednika bez prethodnika. Dakle, Jošua je imao mentora, nekoga ko je ulagao u njega, netko koga je učio. I zadatak kojeg je Bog povjerio Jošuji nije nimalo lagan bio. Zemlja koju im je Bog obećao je okupirana, Jošua sad treba isprazniti tu zemlju od onih koji su se tamo nastanili, ali da ne bude zabune, Jošuin zadatak nije bio genocid, nije bio pobiti ljude tamo, ne etničko čišćenje, nego etičko čišćenje. Znači, on mora riješiti idolopokloničke narode, da makne štovanje drugih lažnih bogova od tamo. On ne treba zemlju očistiti od grešnih pogana, nego od grijeha tih pogana. I iako na površini njegov zadatak izgleda kao vojni pothvat, zapravo je duhovni. I ako vam njegovo ime zvuči poznato, možda znate da Jošua i Kaleb su bili jedini od generacije Izraelaca koji su ušli u obećanu zemlju. I znate koji podatak to, šta to znači? Od otprilike 2 milijuna ljudi koji su izašli iz Egipta, samo dvojica ulaze od te prve generacije u obećanu zemlju. To je 0,0003% duhovnog uspjeha. I ako to nije duhovni uspjeh, onda ja ne znam šta jeste. Jošua je, znači, imao prethodnika
kojeg im je služio. Znači, kaže naš tekst, moja sluga, moj si je umro, sad ustani i tako dalje. I onda kaže, kaže mu peti stih, Bog, bit ću s tobom kao što sam bio s Mojsijem. Neću te zapustiti, niti ću te ostaviti. Znači, trebate prethodnika. Trebate nekoga ko će vas voditi. Trebate mentora. Znači, Joshua, kaže prvi stih, je bio služnik Mojsiju. Znači, sluga mu je bio. Što znam da vam je strani pojam, i meni je strani pojam, ali od njega je Joshua jako puno naučio. I vidite, iskustvo može steći ili na svojoj koži, ili možeš učiti na tuđim greškama. Možeš se okoristiti, znači, iskustvom ljudi koji su prije tebe prošli stazama kojima ti te krećeš. Joshua nije htio ići težim putem, nego lakšim. Znači, on je Mojsija primio mudrost, jer tako stoji isto u ponovljenom zakonu, znači knjiga ranije, 34.9. Pročitat ću to, znači samo na stranici lijevo, 34.9 kaže, Joshua, sin Nunov, bijaše pun duha mudrosti, jer Mojsije na njega bijaše položio ruke svoje i njega su slušali sinovi Izraelovi i činili kako je Gospod zapovjedio Mojsiju. Znači, Mojsije i Joshua su imali taj odnos, prethodnik, nasljednik, mentor, učenik. I mentor ne mora biti savršen, jer ni Mojsije nije bio savršen. Ali te mentor mora upućivati na savršenog Boga. On sam ne mora biti savršen, ali te mora upućivati na onoga koji je savršen. I odimo još dalje u ponovljeni zakon, 31. poglavlje. Čitamo prvih 8 stihova i onda i 23. Ponovni zakon 31, 1 do 8. Kaže, potom Mojsije ode te svemu Izraelu prozbori ove riječi i reče im, meni je danas 120 godina. Ne mogu više izlaziti i ulaziti, a Gospod mi reče, nećeš prijeći preko tog Jordana. Sam Mojsije nije ušao u obećanu zemlju. Ali kaže, sam Gospod, Bog tvoj, pred tobom će prijeći, on će istrijebiti one narode pred tobom i ti ćeš ih zaposjediti. Joshua je taj koji će pred tobom prijeći kao što je Gospod govorio. I učinit će Gospod s njima kao što je učinio sa Sihonom i Ogom, kraljevima Amorejskim i sa zemljom njihovom kad ih je uništio. I Gospod će ih pred vas položiti, vi ćete s njima postupati prema svim zapovjedima što sam vam ih zapovjedio. Budite jaki i odvažni, jer vam to zvuči poznato. Iz Jošinog teksta, propogleda. Budite jaki i odvažni, ne bojte se, ne strepite pred njima. Sad znamo od kog je Jošo to naučio. Jer je Gospod, Bog tvoj, onaj koji ide s tobom, on te neće napustiti, niti će te ostaviti. Tada Mojsije dozva Jošu pa mu reče, nauči svem narodu, budi jak i odvažan. Opet. Jer ti ćeš s ovim pukom ući u zemlju za koju se Gospod zakleo ocima njihovim da će im je dati i ti ćeš im je predati u baštinu. A Gospod je taj koji ide pred tobom. On će biti s tobom. Mentor govori svom učeniku, možeš ti to? Ne. Ne govori mu, možeš ti to. Kaže mu, Bog ide s tobom. Znači, mentor mora biti osoba koja ne daje tebi samo pouzdanje. Ne daje ti pouzdanje u sebe, nego ti daje pouzdanje u Boga. Nađite si takvog jednog mentora. Kaže, nećete zapustiti, niti ćete ostaviti, ne boj se i ne strahuj. Opet, Mojsije kao prethodnik, Joshua kao nasljedniku govori, Bog ide s tobom. Slijedi Boga, drž se Boga i bit će ti dobro i uspjet ćeš. Znači, mentor ne mora biti savršen, ali mora upućivati na savršenog Boga. I ako želiš postići duhovni uspjeh, o tome vam danas govorim. Ako želiš postići duhovni uspjeh, što prije si nađi jednog duhovnog, zrelog muškarca ili ženu. Dečki, nađite si mentora. Cure, nađite si mentoricu. Duhovno zrelu osobu koja će vas upućivati na Boga. Ako te odbije, dođeš do nekoga i pitaš ga,
Jel bi mi htio biti mentor, jel bi mi htjela biti mentorica? Ako te odbije, znaj da si našao krivu osobu odmah. Idi dalje. Jer nijedan duhovno zreli kršćanin neće odbiti priliku da na nekoga prenese učenje o Bogu, iskustvo sa Bogom i tako dalje. Da mladu osobu koja je voljna i poučljiva, da na nju utječe s onim što je dosta važno. Kogod vas odbije, samo idite dalje, ali nađite si osobu. Ne mora biti savršena, nek bude duhovno zrela, odnosno nek vas upućuje na savršenog Boga. Sljedeće, znači rekao sam, duhovni uspjeh ovisi o tri stvari, o prethodniku, drugo o pismu. Znači, za duhovni uspjeh trebate pismo. Šta mislim po time? Pa naravno, sveto pismo, Božju riječ. Znači, stihovi 6 do 9, nećemo ih sve čitati, nazad smo u Jošui, Jošua 1. Stihovi 6 do 9, tu ćemo se malo sad fokusirati. Vidite da se ponavljaju te neke fraze, ali ono što je ključno, rekao sam ranije da nema nasljednika bez prethodnika, znači nemaš učenika bez mentora, ali i obrnuto je istina, nema prethodnika bez nasljednika. Ako ja nisam niko mentor, znači nisam niko mentor, ako nisam niko mentor, to je jasno. Znači ako nema nekoga ko će me slijediti. Ali vidite, postoji granica do koje mentor ili mentorica može dovesti, ali dalje od toga moraš ići sam. Vi morate biti nasljednici. Mojsija više nema, Jošua je sad sam. Imao je dosta dobrog mentora, ali mentor mu je umro. I sad je sam. I ako mu je mentor, vidite ovo, ako mu je mentor taj bio jedini putokaz u životu, Jošua je sad prilično izgubljen. Jer Mojsija više nema. Možda se baš tako i osjećao. I zato mu Bog ponavlja nekoliko puta, budi jak i odvažan, budi jak i odvažan, budi jak i odvažan, i tako dalje, i tako dalje. Najvjerojatnije se bojao. Jer nema mentora. U stihovima 7 i 8, dva put se koristi riječ, u mom prijevodu kaže, ne skreći ni desno lijevo da bi napredovao u svemu što kreneš, i kasnije u 8. stihu kaže, tada ćeš put svoj okruniti uspjehom i tada ćeš napredovati. Znači, dva put se koristi riječ koja znači uspjeti, napredovati, biti mudar, razumjeti. I jednom ta riječ koja znači uspjeti, pobijediti, napredovati. Znači, njemu Bog govori kako ćeš uspjeti, kako ćeš napredovati, kako ćeš doživjeti duhovni uspjeh koji traje za cijelu vječnost. I ključ je u tim recima. Kaže, budi jak i veoma odvažan, pazeći da izvršiš sve po zakonu što ti ga je zapovjedio Mojsije. Božja riječ. Kaže, ne odstupaj od njega ni desno, ni lijevo. Neka ova knjiga zakona, neka se ne miče sa usta tvojih, razmišljaj o njoj danju i noću. Za duhovni uspjeh trebaš prethodnika, ali trebaš i pismo. Zato sam rekao da je važno da te mentor, prethodnik upućuje na Boga, na njegovu riječ. Jer mentori su pogrešivi. Mentori nisu savršeni. Čak te i oni mogu razočarati. Nijedan čovjek nije savršen. Možete nekad mentor možda savjetovati da ideš u krivom smjeru, a s dobrom namjerom. I zato ti treba nešto što je nepogrešivo. I gle čuda, dobro je da imamo nešto takvo, Božju riječ, koja je savršena i nepogrešiva. Dokle god se držiš Biblije, ne skrećeš od nje ni lijevo ni desno, znaš da si na pravom putu. Znaš da nećeš zalutati. Duhovni uspjeh dolazi kroz poznavanje Božje riječi, kroz poslušnost svemu što piše u njoj. To je Bog rekao još i ovdje. Sjetite se, duhovni uspjeh je najvažniji. Jer ima veze sa vječnim životom. I netko je jednom rekao da će samo dvije stvari prijeći iz ovog života u sljedeći, odnosno u vječni. Ljudske duše i Božja riječ. Ništa drugo ne ide.
Sve ostalo je prolazno i manje važno. I možeš ti u puno toga uložiti svoje resurse, svoje vrijeme, svoju energiju, svoj novac. Možeš u svašta uložiti to, ali najbolje je svoje resurse, vrijeme, energiju i novac, uložiti u poznavanje Božje riječi. Upoznavanje Božje, nepogrešive riječi. Sveto pismo ti daje mudrost za sve ostalo, za sva druga područja u tvom životu. Ja vjerujem da će braća o tome isto govoriti večeras i sutra. Ali to pretpostavlja da ćeš uložiti određeni napor da bi otkrio šta kaže Božja riječ. Za dublje razumijevanje Biblije. Vidite, površno poznavanje Biblije nije dovoljno. I ako ćete išta zapamtiti od ovog današnjeg mojeg izlaganja i ovo kasnije, jednu stvar zapamtite. Površno poznavanje Biblije nije dovoljno. Ja kad sam na fakultetu učio grčki, nama kažu jedina stvar gora od toga da ne znaš ni malo grčki je da ga znaš malo. Jer mi svi studenti teologije imaš jedan semestar grčkog i odmah bi prevodio Novi Zavjet. A ne znaš da ništa ne znaš. Najgore je površno poznavati. Kad ne znaš, onda ne znaš i baš te briga. Najgore je površno poznavati Bibliju. Nemojte si to dozvoliti. Propovjed od pola sata u nedjelju nije dovoljna. Bio sam na nekoliko skupova u ovih par tjedana i bit ću sutra isto. Govorim samo jednu stvar. To nije dovoljno. Pola sata tjedno, da ti neko ovako stane i umjesto tebe on ti tumači Bibliju. To nije dovoljno. 15 minuta Biblije ujutro, prije faksa, prije škole, prije posla, nije dovoljno. Ako hoćete duhovno uspjeti. Čak bi rekao ovo, i to sam znao reći pa me ljudi čudno shvate. Biblija nije da se čita, Biblija da se proučava. Čitanje Biblije nije dovoljno. Bibliju trebate proučavati. Odnedavno sam počeo kao papagaj ponavljati sljedeće riječi. Tko čita zna, ko proučava razumije. Tko čita Bibliju, Božju riječ, on ju zna, ali ko ju proučava, on ju razumije. I vidite, s razlogom je samo nekoliko vrhunskih sportaša, koji god sport da pratite i da volite i da ste oduševljeni s njime, s razlogom je samo mali broj vrhunskih sportaša. Jel' tako? Nisu svi vrhunski, ne mogu svi biti vrhunski. Onda riječ vrhunski gubi smisao. Većina ostalih, u bilo kojem sportu, većina ostalih koji se bave tim sportom su u najboljem slučaju samo prosječni. Zašto? Biti dobar u bilo čemu, biti vrhunski, doživjeti uspjeh u bilo čemu zahtjeva žrtvu. Traži žrtvu, traži napor. Duhovni uspjeh je jako rijedak. Ja znam, brat Uve nije mene odabrao da govorim o ome jer sam ja doživio duhovni uspjeh. Jako je rijedak duhovni uspjeh. Jer ih je jako malo koji su spremni platiti cijenu za njega. I zadnje što vidimo u ovom tekstu i ono što vam treba je podrška. Znači, trebate prethodnika, pismo i podršku. Znači, osim prethodnika koji će vam pokazati put, znači nekog mentora, nekog starijeg, zrelijeg brata ili sestru ili tako nešto, i pisma koje će vam na tom putu dati sigurnost, trebate i suputnike. Trebate nekoga tko će vas na tom putu podržati, ohrabriti i po potrebi ukoriti. Drugim riječima, morate se okružiti pravim ljudima. To vam je ključno. Okružiti se pravim ljudima. Jošua je oko sebe imao ljude koji su mu htjeli najveće dobro. Pogledajte 1.17. Znači, ova točka je od 10. do 18. stiha. Podrška 1.10. do 18. Ali 17. stih kaže ovako: kao što smo u svemu slušali Mojsija, tako ćemo slušati i tebe. I ove ključe. Samo neka Gospod Bog tvoj bude s tobom, kao što je bio s Mojsijem. To su ljudi koji podržavaju Jošu, koji su s njim. Kažu, idemo u borbu s tobom, idemo, ali nek Bog bude s tobom.
I vi trebate takve ljude. Znači, kao i Bog ranije, Bog, narod govori Jošuji u 1.18, budi odvažan i hrabar. Govori mu isto što mu Bog govori. Takve ljude trebate oko sebe. Koji će vam reći isto ono što vam Bog govori. Koji će vam željeti da je Bog s vama. I ako pogledate oko sebe, danas, sada, to je ono što nadam se i vjerujem da imate. Na omko. Jer vidite, treba, za duhovni uspjeh potrebna ti je okolina koja dijeli tvoje vrijednosti i koja teži istom cilju. I opet, nadam se i vjerujem da imate to upravo ovdje. Na pravom ste mjestu da imate podršku, da imate suputnike na pravom putu. Nadam se da ste ovdje jer vas ove teme zanimaju. Ne samo moja, nego i druge dvije. Nadam se da niste došli samo radi hrane, zabave, druženja. Sve je to dobro. I nadam se da će toga biti dosta. Ali nadam se da to nije prva stvar zbog koje ste došli. Kažem, to nisu loše stvari, ali nisu ni najbolje koje možete dobiti ova tri dana. Ili dva, koliko već. Ovakvi događaji su rijetke prilike za intenzivno i fokusirano posezanje za duhovnim uspjehom. Jer opet, treba napora, treba nastojanja, treba truda. Iskoristite to do maksimuma. Provodite vrijeme s ljudima koji će vas gurati u pravom smjeru. Prema Kristu. A ne koji vas odvlače od njega. I pogotovo, ja nisam neki starac pretjerani, ali nisam više ni mladac kao vi, ali vi ste u velikoj opasnosti da vas ljudi, vaša generacija, odvuče od Krista, jer Krist nije cool. Isus nije fora. Biblija je blje. Mnogima. I možda neki od vas su već doživjeli na kakvu to konferenciju ideš, šta tamo nešto. Okružite se ljudima koji vas podržavaju u vašem hodu s Kristom. I ne samo to, vi budite podrška njima. To je dvosmjerna ulica. Ali nek to ne bude samo na ovakvim događajima. Da vidite, vrhunski sportaš, da se vratimo na tu metaforu, ne trenira jednom godišnje. Kao što vi dođete jednom godišnje na konferenciju. Vrhunski sportaš trenira svaki dan. Oni stvarno vrhunski, najvjerojatnije svaki dan. I većina od vas, sad ću zvučati jako staro, ali nalazite se u najboljim godinama. Osim škole, imate jako malo obveza. Onih baš koje su obveze, koje morate. Kasnije će doći posao, brak, djeca. I ako mislite da sad nemate vremena za Boga, onda ga nećete nikad ni imati. Ali samo pazite da ne bude nikad prekasno. I zbog toga, baš zbog toga, budite jedni drugima podrška u onom najvažnijem. Kad se sretnete izvan ovakvih događaja, gdje se od vas ne očekuje da budete ultraduhovni i pravi kršćani, znači kad se nađete izvan ovakvih konferencija, o čemu pričate? U svakodnevici. Šta jedni drugima prosljeđujete na WhatsAppu i sličnim ovim aplikacijama? Mimove ili biblijske tekstove? Cool klipove ili korisne propovjedi? U čemu jedni druge podržavate? I opet, ja volim mimove jako. Ali nije to najvažnije. Duhovni uspjeh je timski rad. I bez podrške vjerojatno ni u čem nećete uspjeti. Jer vidite, Bog koji je stvorio čovjeka kaže u postanku, nije dobro da čovjek bude sam. I ako misliš da možeš sam protiv svijeta, završit ćeš kao Pale sam na svijetu. Ne znam, jeste to još čita u lektirama. Ali ako ne znate šta je to, googlete. Rekao je jedan
pradavni propovjednik od prije par stotina godina, pobožni prijatelji su hodajuće propovjedi. Jako mi se to svidlo. Pobožni prijatelji su hodajuće propovjedi. Kad hodaš sa pravim ljudima, kad se okružiš s pravim ljudima, imaš priliku svaki dan slušati o Bogu, svaki dan biti korak bliže Isusu. I vidite, uspjeh u duhovnom životu opet je ono što je doista važno. I mnogi se cijeli život penju po ljestvama, metaforičkim, da bi na kraju života skužili da su ljestve naslonjene na krivu zgradu. Znači, uspjeli su, popeli su se gore, ali su uspjeli u krivoj stvari. Da biste postigli duhovni uspjeh, morate biti primatelji. To je moja poanta danas, velika poanta. Budi primatelj. Ne vidite, prije nekoliko stotina godina i ja sam bio tineđer. I ja sam mislio da sve znam i da nikog ne trebam. Znam kako vam je. I opet, nisam siguran zašto je brat Uwe baš mene zamolio za ovu temu, jer se ne smatram nešto posebno duhovno uspješan, niti sam stručnjak kao neki za tu temu. Ali ako ima nešto duhovnog uspjeha u mom životu, to je onda upravo zbog prethodnika, mentora, zbog pisma kojeg sam se trudio držati i zbog podrške s kojom sam bio okružen. Kratko, u samom zaključku, obratio sam se prije 21 godinu. Znači, imao sam 17 godina i od onda sam učio od mnogih mentora. Od onih čak koji nisu ni bili ni svjesni da su mi mentori. I to isto si zapamtite. Ne mora mentor ni znat da ti je mentor. Ali promatraj i uči od zrelih ljudi. Od nekih sam učio kako ne smijem živjeti. To je isto mentor. Kad ga promatraš i vidiš kako ide, pa kažeš ja tako ne želim, to je isto mentor. I od toga možeš nešto naučiti. Neki su već bili davno mrtvi kad su mi postali mentori. Što znači, knjige njihove sam čitao. Čitajte dobre knjige. Ali vidite, osim 12 godina formalnog teološkog studija koji imam iza sebe, svim silama se trudim učiti Božju riječ. Ne čitati, učiti Božju riječ. Proučavati sve više i više, jer bez toga ne možemo vršiti Božju volju. Bez toga ne možemo na biblijski način biti blagoslov vjernicima i svjedočanstvo nevjernicima. A to sam vam na početku rekao kao definiciju duhovnog uspjeha. Kad sam se obratio Kristu, roditelji su me izbacili na ulicu i odrekli me se. I od njih nisam imao podršku kako bi čovjek očekivao, ali sam ju imao od drugih ljudi. I kad mi se to dogodilo, razmišljao sam o ovim Isusovim riječima. Čitam Matej 10, 32 do 39. Matej 10, 32 do 39 kaže ovako: svakog dakle koji prizna mene pred ljudima, priznaću i ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima. A tko god zanječe mene pred ljudima, zanijekat ću ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima. Ne pomišljajte da sam došao donijeti mir na zemlju, nisam došao donijeti mir nego mač. Da došao sam razdvojiti čovjeka od oca njegova kći od majke njezine, snahu od svekrve njezine, i neprijatelji čovjeku bit će ukućani njegovi. Tko voli oca ili majku više nego mene, nije me dostojan. Tko voli sina ili kćer više nego mene, nije me dostojan. I tko ne uzima križ svoj i ne ide za mnom, nije me dostojan. Tko nađe život svoj, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj radi mene, naći će ga. Znate li šta je alternativa duhovnom uspjehu? Znači, ako ne uspijete duhovno, šta vam preostaje? Pa ako ne postignete uspjeh u duhovnom životu, znate šta vas čeka umjesto toga? Beskrajna, vječna osuda u paklu. Mjestu, pazite ovo, nepopustljive muke gdje nema ničeg dobrog. To je alternativa duhovnom uspjehu.
I ovo nije sve što se da reći o duhovnom uspjehu, ima puno toga, ali upravo zato je duhovni uspjeh važan. Jer alternativa je zastrašujuća. Nemojte si dopustiti da vam promakne. Toliko od mene. Ok, hvala Mario. Ja volim nekako slušat Mario. Stvarno mi je oko. On cool, to je razlog zašto sam ga zvao tu. Ne da on sve zna, neka on je mene ovako cool. I mislim da je tema što smo danas čuli stvarno važna tema. Meni je bio jedna rečenica veliki pomoć kad sam razmislio što je jedan mentor. Ko je to osoba? Za mene mentor nije osoba ko sve zna, a ti ništa ne znaš. Takav mentor ne trebaš, ok? Neko mentor je čovjek ko s tobom želi podijeliti da oba dva rastete prema Isusu, da Isus vas promijeni i da Isus vas vodi. To je osoba s kojoj možeš biti iskreno. Znači ti imaš neka luda ideja i ti možeš to podijeliti sa tvojim mentorom. I neću reći, nisi ti normalan, neko ajde ćemo se moliti sad da vidimo što Bog misli o tome. To je mentor. Znači čovjek ko uz tebe nekako hoda i pomaže tebe da ti bolje živiš sa Isusom. I takvi ljudi su jako rijetko. Nema puno takvi ljudi. Kad sam ja bio mlad kao vi, ja sam tražio takva osoba. Ja sam to tražio. I nisam našao. Nisam našao. Čovjek ko uz mene nekako opušteno hoda i mogu ja pitati, ispričati neke, ne znam, jak gluposti i tako. I on me razumi, on kaže, uva, ajde, ovo je možda takva osoba, mislim da trebamo. Ja sam se onda molio, ako ja to nisam našao, ja bi to volio biti sa druge. To je bio moja molitva kad sam bio mlad kao vi. I mislim da Bog nešto tu učinio, nešto je on učinio.